Četvero nizozemaca danas nisu mogli ući u Bosnu i Hercegovinu na graničnom prijelazu Doljani. Razlog je taj što nisu imali negativan PCR test. Prije tjedan dana Vijeće ministara BiH donijelo je odluku prema kojoj državljani svih zemalja Europske unije i članica Schengenskog prostora mogu ući u Bosnu i Hercegovinu ako imaju negativan test na koronavirus ne stariji od 48 sati. Značajno povećanje ulazaka državljana iz tih zemalja nije zabilježeno. Možemo slobodno reći, bar za ovaj prijelaz, pa otprilike u smjeni nekih desetak osoba sa tim negativnim koronatestom da pristupi graničnoj kontroli. Državljane Europske unije najviše je bunilo i to pod kojim uvjetima ulaze u zemlju ako je njihov supružnik BH državljanin. Znači strani državljani koji su u braku sa državljankom ili državljanom BH mogu ući neovisno o tom COVID-19 odnosno testu. Na graničnom prijelazu Doljani danas oko podne uobičajen broj putnika. Prema riječima graničnih policajaca najčešće je to lokalno stanovništvo. Idem iz Neuma. Dobro? I okante se korona, ovo je sve prevara masonska. Nek ljudi rade, ljudi će odgladi domalo krepavati, a ne od korone. Para dolazi pošla za oni bilo Metkoviću. Iz Dubrovnika. I zašto idete u Bosnu i Hercegovinu? Ide malo roditelje obići. Prije desetak dana je bila ovdje velika polemika vezano za tranzit za Neum. Nije točno, evo ja ovdje radim već godinama. Državljani BiH mogu proći kroz Metković, odnosno tranzit do Neuma, neometano. Ali normalno ako ispunjavaju druge uvjete. Osim državljana susjednih zemalja i članica Europske unije i Schengenskog prostora, svim ostalim ulazak u Bosnu i Hercegovinu i dalje je zabranjen.